Štovateljima lovačkih radnih ptičara s velikim zadovoljstvom mogu najaviti CACT HR, ispit rada njemačkih oštrodlakih ptičara u organizaciji Hrvatskog kluba njemačkih oštrodlakih ptičara. Ispit će se održati u Orlima, na terenima lovačkog društva Lovac iz Velike Gorice. Na tim lijepim terenima već tradicionalno se održavaju ispiti za lovačke radne pse. I svakako treba se podsjetiti da su upravo Zoran Postić i pas Dafi ovdje trenirali, pobjeđivali i odavde krenuli na osvajanje svjetskog Svetog Huberta, kojeg su osvojili u listopadu prošle godine. Organizatori su posebno ponosni na listu sudaca. Ovi suci su dokazani, bezbroj puta nagrađivani uzgajivači, treneri i vodiči, koji sada stečeno znanje koriste za odabir najkvalitetnijih pasa na izložbama i utakmicama. Dame i gospodo, to su gospodin Harry Herak, gospodin Franko Geržinić, gospodin Nenad Jagodić i gospodin Zlatko Pitešar. Ispit će se održati 22. travnja, pa je upravo sada pravo vrijeme da se osigura sudjelovanje na ispitu ili da se rezervira mjesto za gledanje i navijanje. Vjerujte, puno toga lijepog i stručnog moći će se čuti i vidjeti. I sada to nije sve. Kinološki klub Velika Gorica na istim terenima i sa istim sucima organizira 22.4.2023. smotru ptičara i ispit prirođenih osobina ptičara, a 22. i 23.4. ispit u radu psa ptičara bez odstrela. I što reći? Ovaj vikend je praznik lovne kinologije u Velikoj Gorici. Organizatori su se potrudili i organizirali. A na nama je da dođemo, gledamo, sudjelujemo, pobjedimo i uživamo. Svi smo pozvani.